Preživio sam 100 dana kao Excalibur Sonic u GTA 5. Morat ćemo evoluirati. Excalibur Sonicov oblik do najmoćnijeg, kako bismo porazili doktora Eggmana i skvarene vitezove. Hoćemo li uspjeti skupiti sve legendarne mačeve i spasiti svijet? Idemo! Aj, kakav lijep dan, kao i uvijek, za ići sa svojom mamom. Mislim da ću joj ovaj put odnijeti, wow, jedan bone kambalabu. Idemo tamo, evo ga. Ti ćeš biti večeras. Siguran sam da će se mami svidjeti. Zato ću joj to odnijeti jer moramo nastaviti čuvati legendarni mač. Naravno da da. Da vidim, mama je baš tamo. Mama, što je ovo? Tko su oni? Sakriću se ovdje da vidim što se događa. Haha. Ja, slušaj, Koralargo, morat ćeš mi predati svoj legendarni mač. To je jedino što mi nedostaje da upotpunim svoju kolekciju. Pokvario sam sve ratnike i dali su mi svoje mačeve. A sada je vrijeme da uzmem i tvoj kako bih zavladao svijetom. Taj mač je zato da Sonic jednog dana može zaštititi svijet. Neću ti ga dati, prokletniče. Znaš da ću te, ako mi ga ne daš, i onako uništiti i svijet će pasti. Ne, zašto ne bi spasio svoj život i gledao kako svijet pada u moje ruke? Kakav bih onda primjer dao svom sinu? Da me sada gleda, bio bi ponosan na mene i pokušao bi se boriti protiv vas. Ono što mama kaže je istina, ona je u pravu. Ja bih trebao. Šuti, glupa sovo, žurimo se. Kako vidim da se s tobom ne može pregovarati, dečki, idite svi na svoja mjesta. Ova sova izgleda slabo, pa će se za nju pobrinuti novi napadač J. Bože moj, napokon imam priliku nekoga srediti. Hvala vam puno, šefe. Da, što god ti kažeš. Idemo, dečki, moramo početi osvajati svijet. Jet, donesi mi mač kak da uzmeš. Kreni. Odmah, šefe. Dobro, glupa sovice, kako želiš umriti? Da te probodem ili da te prepolovim? Nije me briga što će mi se dogoditi. Jedino što mi je važno ste vi. Šuti, idemo, molim te. Idemo. Da, ne pričaj mi bajke. I dođi ovamo da te ubijem. Dobro, dakle, legendarni mač je bio točno ovdje, da. Legendarni maču, trebam te. Posudi mi svoju moć, molim te. Evo ga, imam ga. Što se događa? Da, sada sam spreman. Ti, pusti moju mamu. Hajde. Da, zbogom zauvijek. Ovo je sada moja moć. Da, mama, spasio sam te. Vidjela si to. O Bože, sine, mislila sam da ću umrijeti, kao u svim drugim videima. Hvala ti puno. Iako sada imaš legendarnu formu, to je nemoguće. Što? Zašto je to nemoguće, mama? Samo trenutak. Što se dogodilo? Osjećam se jako slabo. Nisam htjela da koristiš mač dok to ne bude nužno. A sada kad si ga upotrijebila, počet će tvoja promjena. Rašćeš puno brže i dobit ćeš snagu puno brže. Ali onaj oblik koji si imala bio je legendarni oblik. Dobiva se samo kada je prava voljena osoba u opasnosti. Sada kada je opasnost prošla, Sonic ponovno si povratio svoj novi Excalibur oblik, Sonic. Ne! Ali jako sam umoran, mama. Što sada trebamo učiniti? Moramo zaustaviti te vitezove prije nego što osvoje svijet. Ne brini, sine, i ja ću ti pomoći i bit ću uz tebe kao tvoja majka. Odmorit ćemo se i pripremiti za odlazak po prvog ratnika i njegov mač. Tako mi je sljedećih dana moja majka Gara Larga pomagala, brinula se o meni i davala mi upute kako da dođem do sljedećeg legendarnog mača. Tako sam sljedećih dana krenuo na put u potrazi za preostalim legendarnim mačevima, kako bih pobjedio sve te vojnike doktora Eggmana i spasio svijet. Brzo, od sada imaš samo 20 sekundi da ostaviš like, pretplatiš se na kanal i uključiš zvonce kako bi poboljšao moć Excalibur Sonika. Osim toga, ako u komentarima napišeš riječ Excalibur Sonic, možeš dobiti njegovu legendarnu sablju. Zato bih ja na tvom mjestu požurio, jer nam je vrijeme isteklo. Ne. Prokletstvo. Već dosta dugo putujem svijetom. Sve više rastem. Ali neću poboljšati svoju formu dok ne pronađem sljedeću legendarnu sablju i osjećam da je tamo. Majko moja, kako sam narastao. Da, mora biti tamo. Zato brzo. Ubacit ću svoj turbo i idem po nju. Evo me. Da, Jopa. I još jedan salto. I koliko vidim, evo je. Mogu je vidjeti, to je Sir Percival. Dolazim po tebe. Tata, dobrodošao, Sonic me ispit rapice vatre.
Imam nekoliko vatrenih pijula koji su praktički neuništivi. Ako ih uspiješ sve pobijediti, možda ćeš zadržati moj mač. Ali to neće biti nimalo lako, jer vatra spava. Da, naravno, i voda kvasi. Čekaj, voda stvarno kvasi, pa idemo. Ah, daj mi svoju moć, maču. Idem po nju. Da. Jedna manje i još jedna manje. Da. Probaj moj kombo udaraca. Hajde, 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 hajde. Sviđa vam se, zar ne? Jer imam još puno toga. Uzmi. Uzmite to, da. Ja sam legendarni vitez koji će braniti ovaj svijet s čašću. Uzmi. Uzmite to, prokleti klanovi. Hajde, hajde, hajde. Da. I originalna. Ne pokušavaj pobjeći. Ni ti ni tvoji prokleti klonovi. I hajde, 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 hajde. Idemo, idemo. Truli ste, da. Uzmi to. Ah, ni jedna nećete pobjeći. I hajde, hajde, hajde. Wow, da. Moć mog mača ne prestaje. Prokleti klonovi, hajde. I sada si ostala samo ti, originalna. Imaš li posljednje riječi? Nikada nećeš moći pobijediti šefa Edmana, niti vatrene vitezove. Ma daj, nemoj me nasmijavati. Tornado bijesa. Da, i već. Idemo. Zbogom zauvijek, glupačo. Tvoja vatra me ne može opeći ako me štite moj mač i moj tornado. Sad ću uzeti tvoj mač i odlazim odavde. Zbogom vatrene ratnice, vi ste luzerice. Tako sam sljedećih dana upijao svu moć novog legendarnog mača, kako bih na posljedku dobio novi oblik Excalibur Sonika, s kojim ću se moći suočiti sa sljedećim ratnikom. Zato sam oslobodio svu svoju moć. Excalibur Sonika i krenuo ravno prema svojoj sljedećoj žrtvi, sljedećem ratniku. Dobro. Čini se da se u ovoj šumi nalazi sljedeći mač, iako ovdje ima nešto što mi se ne sviđa. Sve se čini prilično čudno i počinjem osjećati malo straha. Nadam se da je to samo moja mašta. Što? Jesu li to majmuni? S kakvim se to protivnikom sada suočavam kad mi šalje majmune? Da. Već! Odlazite od mene! Već! Ah! Glupani. Mađmuni! Ah! Oni su životinje općenito. Odstupi! Već! Hajde! Mislim da je vrijeme da isprobam svoj novi napad kako bih se riješio ovih životinja. Sigurno štite svog šefa koji je tamo naprijed. Već, hajde, Bože moj, dolazi ih dosta, bez ikakve sumnje. Moram to učiniti. Dođite ovamo. Već! Da! To je moj novi kružni napad. Već! Zbogom majmuni! Hajde, moram požuriti. Tamo vidim sljedećeg. Odlazite, majmuni, imam nedovršen posao. A vi niste u to uključeni. Wow, pojavljujete se sve više i više. Hej, to neće biti dovoljno da me zaustavi. Evo, dođite svi koji želite. Nećete me pobijediti. Kružni rez. Vidim tamo naprijed ratnika, ali dovraga. Stalno se pojavljuje sve više i više majmuna. Evo, s vama ću završiti sve. I to odmah. Idemo! Glupi majmuni. Više nije ostao ni jedan. Zato je vrijeme da mi pokažeš što ti možeš. Glupi Sonic, što si napravio s mojim majmunima? Trebali su mi pomoći da zavladam svijetom. Moji majmuni, osjećam veliku ljutnju i želju da se stopim sa svojim mačem. I ja isto, ja sam životinja, Sonic. Zato sam se spojio sa svojim mačem, da postanem čudovište i porazim te. Što je dovraga to? Otići ćeš na isto mjesto gdje su tvoji majmuni. U led. I gotovo. Čekaj, gdje je? Prokletstvo. Proklet bio. Uzmi. Da. Što, dovraga? Bacio je kamen na mene. Dođi ovamo. Nećeš mi pobjeći. Proklet bio. Kakva je to snaga? Njegova sirova snaga je nezaustavljiva. Brzo. Moram smisliti nešto da ga zaustavim prije nego što me uhvati. Hajde, ne. Koristi svu svoju snagu i sve ga je teže zaustaviti. Odlazi. Moram pokušati. Moj kružni napad. Hajde. Još ne. Sada. Da. Što ti se čini? Kako? Zar nije bilo dovoljno? Proklet bio. Ne. Uzmi ovo.
Učinit ću to koliko god puta treba, dok te ne uništim. Ne, prejak je, preteško ga je pobijediti. Hajde, hajde, razmisli Sonic, što mogu učiniti? Odlazi. Pusti me, pusti me! Već znam, isti tornado koji je uništio Blaze. Uzmi ovo, hajde, hajde, hajde i probaj tornado. Uspjelo je! Još uvijek ima snage. Moram ga pogoditi tamo gdje najviše boli. Hajde, višestruki rezovi, da, i s tim se više nikada nećeš dignuti. Bilo je teško, ali uspio sam. Sada mi daj svoj mač, jer moram još više poboljšati svoj oblik. Excalibur Sonic. Tako sam sljedećih dana upijao moć dvaju mačeva, koje sam već imao u svojoj kolekciji, sve dok napokon nisam otključao novi oblik Excalibur Sonic. Zato sam sljedećih dana koristio svoju novu moć, kako bih se uputio ravno u zemlje snijega i leda, gdje bi bio moj sljedeći protivnik. Napokon stižem u područje u kojem se nalazi jedan od najopasnijih vitezova od svih. Ulazim u tamu, u hladni snijeg i olujne mečave. Vrijeme je da se riješim svih podanika koje može imati. Idemo, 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 idemo. Moram pripremiti svoje najbolje napade u svakom trenutku. Njegovi podanici mogu napasti. I iz nekog razloga već ih vidim kako dolaze. Tamo su. Dolazi nekoliko hordi obrambenih robota. Pa naprijed, sredit ću vas. Idemo, idemo, idemo. Idemo. Sada sam mnogo poboljšani Excalibur Sonic. Isprobajte svi ovu moć. Idemo! I naravno, imam novi napad za vas. Oluja rezova. Da. Jesu li vam se svidjeli? Pa imam još. Za sve vas. I evo ih. To sam ja. Previše je lako pobijediti vas, zar ne? Hajde, hajde. Dođite ovamo vi. Tornado mačeva. Da, evo. Sad vas imam na dohvat ruke. Hajde, hajde. Odbrojano vam je. Evo, ovi roboti nikada neće moći obraniti sljedećeg viteza. Zato, idemo. Tamo vidim dosta njih. Isprobajte moje vremenske rezove. Evo, da. Niti jedan nije ostao živ. Prejednostavno, zar ne? U svakom slučaju, ovo je bilo prejednostavno. I sada mi je ostao još samo jedan neprijatelj s kojim se moram suočiti. Pripremi se za borbu, Silver. Ovdje sam. Vidi, imamo ovdje jednog vrlo znatiželjnog vojnika. Nećeš mi ostaviti drugu opciju nego da se stopim sa svojim mačem i pokažem ti svoj novi oblik. Ovo je moj futuristički oklop. Pripremi se da pojedeš prašinu, Sonic. Biće mi zadovoljstvo. Roboti, naprijed! Dođite ovamo! Ajde! I ti roboti van. Stvarno inzistirate da me uništite. Ma daj, nemojte me nasmijavati. Da. Kests, što je to? Vidi. Dobro si iskopao, Silver. Ali to neće biti dovoljno. U redu. Isprobaj moje udarce. Vidi, imaš rakete, to je nevjerojatno. Ali ja imam druge udarce. Hajde. Nazad, robotiću, a sad ti nazad, makni mi se s puta. Proklet bio, Silver, moram te zaustaviti. Spasit ću svijet, uzmi taj tornado. Probaj. Kružni rez. Taj ti se baš i nije svidio, Dobro, mislim da moram napraviti vremenske rezove. Hajde, probaj ovo. Vremenski rezovi! Da! Zbogom zauvijek, Silver. Više nikoga nećeš gnjaviti. Odlazim s ove zimske pustoši, ali prije toga uzimam tvoj mač. Tako sam sljedećih dana koristio moć triju legendarnih mačeva koje sam već imao u inventaru. Koristio sam inventar kako bih poboljšao svoj oblik Excalibur Sonika u mnogo moćniji, sposoban da porazi posljednji ratnika doktora Eggmana. Tako sam sljedećih dana oslobodio sav svoj potencijal i započeo lov na posljednjeg ratnika doktora Eggmana. Vrijeme je da sve završim. Vidi. Napokon dolazim u zonu gdje se nalazi posljednji ratnik i skriva se ovdje u ovom jadnom selu. Hajde, Shadow, pokaži se. Pokušali ste uništiti moju majku i sada želite osvojiti svijet pod utjecajem Eggmana. Gdje si?
Pokaži mi se i dokaži mi što možeš. Pa vidi. Čestitam, Sonic. Pobjedio si sve ratnike, ali ostao sam ja, najmoćniji. U ovom trenutku sigurno Dr. Eggman već osvaja svijet. To me ne zanima. Kad tebe prebijem, prebit ću i njega. Mislim da ti ipak nije svejedno. Jer ako osvoji svijet, to znači da će završiti s tvojom majkom. Drži je kao taokinju. Preživjela je nešto što nije smjela preživjeti, a ti si pobio sve naše vojnike, pa će ti Eggman sada to naplatiti tako što će ti je oduzeti. Što? Ne, mama, ne može biti, to nije moguće. Da, i sada se pripremi jer ja ću biti taj koji će te dokrajčiti. Neću ti dopustiti da dotakneš moju majku. Isprobaj moj novi napad. Pucanč, božanski. Da! Gdje si se sakrio, Shadow? Proklet bio! Gdje si bio? Ta moć, što je to do vraga? Neće ti to dugo trajati. Hajde! Proklet bio! Evo ti! I božanski udar. Ne petljaj sa mnom, Shadow. Opasniji sam nego što misliš. Pogotovo ako diraš moju majku. Hajde. Presjeći ću taj auto i sve što mi baciš. Božanski udar. Hajde. Pokaži se. Prokletniče. Tu si. Proklet bio. Čoto. Probaj ovo. Moji novi božanski rezovi. Hajde. Odlazi od mene. Hajde. Ciklonski rez. Moj kružni rez je nepobjediv, Shadow. Proklet bio. Da. Stani. Dođi ovamo. Sredit ću te. Čas tobom. Za vlastitu majku spazit ću je od tebe. I od doktora Eggmana. Ovo je tvoj kraj. Preuzimanje. Zbogom. Shadow. Zaista. Da. Sada mi daj taj mač, molim te. Treba mi sva njegova moć da odem po doktora Eggmana i spasim svijet potpuno. Tako sam sljedećih dana upijao moć 4 legendarna mača, znajući da je ono što se dogodilo mojoj majci bilo strašno. Tako da sam napokon otključao svoj konačni oblik Excalibur Sonika, znajući što se događa moje majci. Legendarni oklop. Legendarni oklop mi se vratio i bilo je vrijeme da spasim svijet. Tako sam sljedećih dana oslobodio svu svoju moć Excalibur Sonika i krenuo završiti s ovim jednom zauvijek. Vidi. Vidim da sam malo zakasnio, doktore Eggman. Već uništavaš cijeli svijet. Haha, napokon si se pojavio, Sonic. Iskreno, jako je zabavno uništavati svijet, ali bilo je još zabavnije dokrajčiti tvoju majku. Ne. To ne može biti istina. Ja sam je spasio. I onda je obećala da će se brinuti o meni i da će biti uz mene. Obećanja se ne ispunjavaju uvijek, Sonic. Iako sam ja obećao da ću osvojiti svijet i na pragu sam toga. Samo mi preostaje da završim s tobom. Zato se pripremi. Skupo ćeš platiti sve što si učinio. Božanski udar! Naprijed, Eggman! Dođi ovamo! Uzmi ovo, moji rezovi. Osjeti bijes mog tornada. Još i još rezova. Osvetit ću svoju majku, glupane. Priđi bliže, imam ovo za tebe, hajde. Moji kružni rezovi su nezaustavljivi. Proklet bio. Da vidimo hoćeš li shvatiti. Ne. Probaj ovo! Ovo i ovo! To je sva ta snaga koju je oslobodio. Dođi ovamo. I pokaži mi što možeš. Probaj moje vremenske rezove. Hajde, da. I moj božanski udar. Eggman, sada je vrijeme da ovo završimo. Sonic. Uzmi svu snagu koju možeš od mene. Mama, znači stvarno ću te dokrajčiti. Da, Sony, ali s posljednjim dahom majke koja te jako voli, dajem ti svu svoju snagu da dovršiš posao. Puno si narasla i jako sam ponosna na tebe. Sada spasi svijet. Mama, ja ću spasiti svijet. Što radiš? Pričaš sam sa sobom? Izgledaš smiješno. Sredit ću te s onoliko snage koliko mi je ostalo, Sonic. Pripremi se umrijeti. Ne, Eggman, to se neće dogoditi, a pogotovo ne danas. Moja majka mi daje svu snagu koja mi treba. I to znači da je vrijeme da ti dođe kraj. Napad legendarnog zmaja. Zbogom, Eggman.
Zmaju, uništi ga! Ovo je bila tvoja vladavina, Ejman. Nije dugo trajala, ali sada si mrtav. Sunce ponovno izlazi i oblaci se razilaze. Svijet ponovno ima razlog za osmijeh. Za tebe, mama. Zbog tebe ovaj svijet ponovno je sigurno mjesto. I uvijek će biti, jer će ga štititi. Excalibur Sonic. I nitko se neće suprotstaviti svom mom, pa jer ja sam legendarni ratnik.